Pozdrav svima još jednom. U ime stranke Fokus pozdravljam odluku predsjednika države, predsjednika Milanovića za sazivanje izvanredne sjednice Hrvatskog sabora. Naime, neki su dovodili u pitanje da li je tako nešto potrebno. Mi smatramo da ustavne odredbe koje daju predsjedniku tu ovlast postoje s razlogom i da baš ovakve situacije, dakle nefunkcioniranja jedne grane vlasti, su upravo sasvim opravdan razlog da se takva ovlast i koristi. Što se tiče druge točke tog dnevnog reda, dakle afere u HEP-u, mi želimo podsjetiti da su neki partneri u vladajućoj većini, dakle partneri HDZ-a, također govorili da bi se morala utvrditi odgovornost, dakle tko je kriv i odgovoran za gubitke koji su nastali. S obzirom da je zaključak koji je predložen na izvanrednoj sjednici Sabora upravo obvezuje vladu na utvrđivanje, dakle, takve odgovornosti, mi pretpostavljamo i pozivamo upravo te aktere koji su iz vladajuće većine to tražili, dakle, da podrže takav zaključak, jer s obzirom da su i oni sami to tražili, smatramo da je to jedino logično od njih da oni to naprave. Ukoliko oni to neće napraviti, to bi bio zapravo jedan onda prilično licemjeran potez, jer kako drugačije protumačiti ako ne podrže upravo onakav zaključak koji je u duhu onog što su i oni sami prije koji tjedan izjavljivali i tražili. Evo, hvala. Kratko ćeš i Damir. Ja samo mogu reći da također zahvaljujem predsjedniku da iskoristio svoju ovlast. I ustavne ovlasti se rijetko ponekad koriste, ali za sve ima prvi put, pa i za sazivanje izvanredne sjednice Sabora. Zato ima sasvim sigurno razloga, blokada pravosuđa i afera Plinska. S druge strane, odgovornost nas u oporbi da budemo aktivni. Stoga ću reći da i ja, kao zastupnik Fokusa, a i dakle, Dario Zurovec, ćemo biti sva tri dana, dok god to bude, aktivni i bez obzira na sve, želit ćemo istjerati ono što je najvažnije, a to je da li postoji mogućnost da se donesu zaključci, a da to činjenice potvrđuju i da time ne samo HDZ, nego i koalicijski partneri HDZ-a zapravo podrže ovakav prijedlog od strane predsjednika države. Nije to ništa, u tim zaključcima se niko ne okrivljuje ovog trenutka, nego se samo traže odgovori na goruća pitanja koja postoje, a to je prestanak štrajka, povratak pravosuđa u normalno funkcioniranje, bitno za ljude, građane, ali i za poduzetnike, i u konačnici rješavanja jedna od najvećih afera u zadnje vrijeme, koja je zapravo dosta jednostavna, činjenice su nesporne i treba samo utvrditi tko je kriv. Ja ću prisjetiti da je predsjednik Fokusa, Davor Nadji, zapravo izrijekom još prije desetak dana, nama je tada već bilo potpuno jasno koje većini hrvatske javnosti, utvrdio da se treba za početak smijeniti upravu HEP-a i upravu HERE. Međutim, odgovornost sada čini se seže i dalje. To, nadam se da ćemo dobiti odgovore upravo na ovoj sjednici Sabora. Hvala. Ako imate kakvih pitanja za predsjednika... Kako komentirate činjenicu da su predsjednik Sabora, možete iz vlade zapravo ovakvu odluku predsjednika Republike okarakterizirali kao da je odabrao stranu, odnosno da on time surađuje s obrana? Dakle, ja se slažem u dijelu da je predsjednik odabrao stranu, ali ne bih rekao da odabrao stranu oporbe. Ja smatram da odabrao stranu građana i stranu onoga na što ga Ustav obvezuje. Dakle, Ustav obvezuje predsjednika da brine za normalno i uredno funkcioniranje države. Ako jedna od grana vlasti, upravo zahvaljujući vladi, ne funkcionira, dakle, onda predsjednik je odabrao stranu, ali ne stranu oporbe, nego stranu Ustava i stranu zalaganja za hrvatske građane. Što očekujete od saborskih zastupnika koji će svjedoči sad u nekakvu subotu i nedjelju? Pa dakle, ono što mi možemo reći u naše vlastito ime da ćemo mi biti prisutni. Dakle, zastupnici stranke Fokus će biti tu, ja se nadam da će i svi zastupnici oporbe biti, ali isto tako ponovio bih i oni zastupnici vladajuće većine koji su pozivali na to da se utvrdi odgovornost, dakle, pozivali na to da se pronađe tko su krivci za te gubitke, dakle, da i oni podrže takav zaključak kakav je predložen, jer zaključak nikog, kao što je gospodin Bajs rekao, dakle, zaključak nikog ne okrivljuje niti ništa, nego se traži, obvezuje vladu da se utvrdi odgovornost.
Dakle, oni koji su na to pozivali bi takav zaključak morali i podržati. Mislite li da će se u 15 dana riješiti jedno i drugo pitanje kako je predsjednik to pravilno? Pa mislim da sad nije bitno to da li mislimo da će se riješiti ili ne, bitno je kako će se o tim zaključcima i raspravljati i glasati. Dakle, to je onaj prvi korak gdje će se stvarno pokazati tko od zastupnika u Hrvatskom saboru i koje stranke stvarno žele da se to rasvijetli, a koje ne. Dakle, ajmo prvo izglasati te zaključke, prihvatiti takve zaključke, a onda ćemo, dakle, svi pratiti i pobrinuti se da vlada onda ispoštuje odluke Hrvatskog sabora. Vlada to mora činiti. Hoće li oporba uopće imati nekog suvislog materijala za 3 dana rasprave? Dakle, ja sam siguran da će oporba imati sasvim dovoljno suvislog materijala, ali isto tako bih rekao da je puno bitnije na kraju što se odluči nego koliko sama rasprava dugo traje. Da, kroz raspravu je bitno sve rasvijetliti, ali vi znate da neko može dugo pričati, a da ne kaže ništa, a kad se želi nešto jasno reći, da se to može reći i u nekoliko rečenica. Hvala.